Svaku stopu hrvatske zemlje ćemo osloboditi, svaku. Legenda Domovinskog rata i legendarni zapovjednik izvidničko-diverzantske satnije proslavljene 81. gardijske bojne Hrvatske vojske Kumovi, Pave Vukelić Pajo, preminuo je 15. studenog 2014. godine od posljedica moždanog udara. Prilikom njegovog posljednjeg ispraćaja 17. studenog 2014. godine na gradskom groblju u Orahovici pred mnoštvom ljudi iz svih krajeva Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ratni zapovjednik 81. gardijske bojne Hrvatske vojske, brigadni general Renato Romić, teško pogođen Pajinom smrću, u svom posmrtnom govoru posvećenom Paji između ostalog je rekao: "Kada sam razmišljao što reći prilikom posljednjeg oproštaja s prijateljem i nedvojbenim herojem Domovinskog rata, shvatio sam da bi se o Paji i njegovim dostignućima u raznim sferama života moglo pričati satima, moglo bi se napisati knjiga. Zato sam odlučio nešto reći samo o Paji kao iznimnom časniku i zapovjedniku, jednom od najsposobnijih koje sam poznavao i s kojima sam zapovjedao. Čovjeku koji me je često znao zadiviti načinom na koji je izvršavao najsloženije ratne zadatke, ali i vedrinom duha, usredotočenošću i smirenošću koja ga je krasila u najtežim i najopasnijim situacijama." To bi se nedvojbeno moglo smatrati i srži opisa našeg prijatelja Pave Vukelića Paje, složit će se brojni njegovi prijatelji danas kada ga se prisjećamo povodom obljetnice njegove smrti. "To smo čekali pune 4 godine i doživjeli smo, vredilo je biti ranjen za ovo. I nek hrvatski narod ne brine, mi ih čuvamo i riješit ćemo i obraniti svaku stopu naše zemlje." Pave Vukelić Pajo rođen je 1. lipnja 1957. godine u mjestu Kruščica kod Gospića. U skromnoj i ponosnoj ličkoj obitelji, obitelji koja je u svojoj povijesti redovno davala borce za Hrvatsku. Obitelji iz koje je i prvi Hrvat koji je postao časnik Francuske legije stranaca, Pajin ujak general Zvonimir Skender. Pajini roditelji su u njegovoj ranoj mladosti u potrazi za boljim životom preselili u Zagreb i tamo ga je nakon školovanja, zaposlenja, zasnivanja obitelji, vrlo značajnih uspjeha u svijetu borilačkih sportova i ostalih važnih životnih dostignuća zatekao početak Domovinskog rata kao situiranog zrelog čovjeka. Shvativši da tek proglašenoj Hrvatskoj državi prijeti velikosrpska ugroza, pridružuje se u ljeto 1991. godine dragovoljačkoj postrojbi koju je vodio današnji general Čermak. Sudjeluje u obrambenim pripremama, oslobađanju vojarni i vojnih zapovjedništava te u suzbijanju djelovanja snajperista koji su tog ljeta sijali strah i paniku u Zagrebu. Nakon stabilizacije stanja u Zagrebu, želeći nastaviti borbu za Hrvatsku, dolazi u jesen 1991. godine u Orahovicu i stupa u 132. brigadu Hrvatske vojske Našice Orahovica. Zapovjednik brigade povjerava mu formiranje diverzantskog voda. Svojim urođenim sposobnostima vođe okuplja najodlučnije i najsposobnije domoljube, slavonske sinove, te s njima sudjeluje u oslobađanju okupiranih dijelova zapadne Slavonije. Kako su se oni njegovi podređeni dokazali u spomenutim akcijama, osobno ih zapovjednik zbornog područja Osijek, general Đuro Dečak, upućuje u Centar za obuku izvidnika i diverzanata kod Zadra, koji je prethodno formirao danas karizmatični general Ante Gotovina, a tada zapovjednik obrane Zadra. Nakon provedene obuke, Pajo i njegovi diverzanti u sklopu 132. brigade Hrvatske vojske, ali samostalno po zapovjedi zapovjednika zbornog područja, provode akcije diljem istočno-slavonskog ratišta, Republike Hrvatske i Bosanske Posavine, često i na okupiranim dijelovima u zaleđu neprijatelja. "No, nevjerojatno, jako su se utvrdili, ali razbusali smo ih ko stare kante. Preslabi su oni za nas.
najjači smo na svijetu. Početkom 1994. godine u Virovitici je formirana 81. samostalna gardijska bojna Hrvatske vojske, te se Pajo s cjelokupnom postrojbom istoj pridružuje početkom jeseni. Zapovjednik 81. gardijske bojne povjerava mu formiranje izvidničko-diverzantske satnije, što on iznimno kvalitetno i brzo provodi, stvorivši kompaktnu satniju spremnu za izvršavanje najsloženijih zadataka, najelitniju satniju u elitnoj bojni. Kao zapovjednik navedene postrojbe, uvijek na čelu i s puno brige o svojim ljudima, prošao je cjelokupni ratni put 81. gardijske bojne Hrvatske vojske, a kao što mnogi znaju, to su bile vojno-redarstvene operacije Hrvatske vojske i MUP-a, Bljesak i Oluja, obrambena djelovanja na području Vinkovaca, točnije rečeno suzbijanje terorističkih djelovanja Arkanovaca i smjera Đeletovaca, te združene operacije Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane ljeto 95 i Maestral. Treba reći da je Pajo s njegovim specijalističkim skupinama uoči spomenutih ratnih operacija više puta upućiva na zadatke u neprijateljsku dubinu koje su oni uvijek učinkovito izvršili. Upečatljivo je bilo i njegovo vraćanje iz bolnice odmah nakon saniranja rane zadobivene prilikom probijanja neprijateljske linije u vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak, a što je imalo vrlo značajan utjecaj na borbeni moral njegove satnije i izvršenje povjerene zadaće. Sag mir wo die Gräber sind, wo sind sie geblieben, sag mir wo die Gräber sind. Was ist geschehen? Nakon završetka domovinskog rata i spajanja 81. gardijske bojne s drugom gardijskom brigadom Hrvatske vojske 1996. godine, kada je preuzeo dužnost zapovjednika druge gardijske brigade Hrvatske vojske, današnji brigadni general Renato Romić pozvao ga je da preuzme dužnost njegovog zamjenika, što je Pajo i prihvatio i vrlo uspješno obnašao. Na poziv iz prvog Hrvatskog gardijskog zbora prešao je u isti 31. srpnja 1997. u kome je obnašao dužnosti vezane za zaštitu prvog predsjednika. Umirovljen je 15. listopada 2002. godine. Za svoj golemi doprinos u domovinskom ratu odlikovan je odličjima red Nikole Šubića Zrinskog za osvjedočeno junaštvo u borbi, redom Hrvatskog pletera, te je nositelj spomenice domovinskog rata 1990-91. spomenice domovinske zahvalnosti za 5 godina uzorne službe, spomenice domovinske zahvalnosti za 10 godina uzorne službe, te medalja iznimni pothvat Bljesak ljeto 95 i Oluja. Uz spomenuta odlikovanja, spomenice i medalje, više puta je pismeno pohvaljivan i nagrađivan. Nakon umirovljenja posvetio se obitelji, vođenju ugostiteljskog obrta i velikoj ljubavi, natjecanju u ribolovu, u čemu postaje i svjetski prvak u lovu na šarana. No uslijed niza zdravstvenih tegoba, većinom stečenih u domovinskom ratu koje dovode i do moždanog udara, a čije posljedice ne uspijeva prebroditi, pa je umire 15. studenog 2014. godine u 57. godini života, ostavivši iza sebe neizbrisiv trag. Idemo do kraja. Do kraja. Svaku stopu hrvatske zemlje ćemo osloboditi, svaku. Ja se isto izvlačim prema 72, tako da ostajemo pratiti. I kažete, ne da smo jaki, već smo najjači. Daleko najjači od svih. Ni NATO nam nije ravan. Parla più piano, vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. Un grande amore è mai più grande. Esiste.